Dobro vam večer, poštovani gledatelji. U nedjeljnom dnevniku Osječke televizije donosimo vam sljedeće priče. Obilježena 25. godišnjica osnutka općine Čaminac. Ovom prilikom demonstrirani strojevi i vozila u koje je općina investirala, a najavljeni i novi komunalni projekti koji će podići životni standard građana. Dana mirisa za plavu vrpcu građani upozoreni na važnost borbe protiv raka debelog crijeva, posebice na korist ranog otkrivanja i odazivanja na testiranje. Zajedničkim druženjem vlasnika i udomljenih pasa iz nemetinskog azila ukazano na izvrsne rezultate u udomljavanju napuštenih životinja koje provodi Osječka udruga Pobjede. 27. svibnja 1993. osnovana je općina Čaminac koja je danas proslavila četvrt stoljeća postojanja. Niz aktivnosti koje se na području ove baranjske općine provode imaju za cilj samo jedno – povećanje razine životnog i komunalnog standarda svih njezinih stanovnika. Kroz protekle tri godine proračun je učetverostručen, a pozitivne promjene primjećuju se već na prvi pogled i to u svih pet naselja koja čine ovu općinu. Ulaganje u komunalnu infrastrukturu zadaća je i obveza svake lokalne vlasti, a investicije u nužne strojeve, opremu i kamione, ono je što je općini Čaminac omogućilo da stane uz bok i puno većim i bogatijim mjestima. Danas stojimo pred zaista, ja slobodno mogu kazati, jednom impozantnom opremom koja u svakom trenutku može riješiti svaki problem na području naše općine, a koji naravno može u bilo kom trenutku se ukazati kao problem bilo kojem mještaninu, većem broju mještana ili cijeloj zajednici kao takove. Kupovina kamiona omogućila je jeftiniji dovoz građevinskog materijala za potrebe općine, također i kupovina kamiona s ralicom, vatrogasnog vozila, ali i niza manjih strojeva koji omogućuju kvalitetnu brigu o okolišu i njegovo održavanje. Ovo je samo mali primjer onoga što je u protekle tri godine učinjeno u općini Čaminac, poručuje načelnik Pinjuh koji zajedno sa svojim mještanima danas slavi dan općine. Sada je proračun negdje oko 23 milijuna kuna, što je 4 puta više od onog trenutka, znači prije 3 godine kada sam proračun zatekao na razini od 5 milijuna kuna godišnje. Kako ste uspjeli podići toliko prihoda? Reći ću vrlo jednostavno, nismo ništa specijalno napravili osim onoga što smo se dogovorili. A dogovorili smo se da neće biti privilegiranih, da neće biti onih koji ne plaćaju obveze prema općini, da neće biti popuštanja, da neće biti tolerancije i to smo krenuli odmah praktično čim smo preuzeli vlast, revizijom i komunalnih naknada, doprinosa, grobnih naknada, poreza itd. svega onoga od čega se zapravo općina financira. Općina Čaminac sa svojih 3000 stanovnika nije među velikim općinama u Osječko-baranjskoj županiji prema broju stanovnika, ali prema svojim vizijama i planovima koji su pred realizacijom svakako jest. Jedna od najvećih investicija ove godine je završetak društvenog centra ovdje u samom centru Čaminca, višenamjenskog, koji će zaista biti sadržajno tako dobro iskoristljiv da neće biti nikakav specijalna trošak samoj općini. U prošloj godini smo, zahvaljujući našim djelatnicima, riješiti jedan projekt zapošljavanja nezaposlivih žena kroz projekt Zaželi, gdje smo povukli gotovo 5,5 milijuna kuna sredstava. Zaposlili smo 40 žena izravno kroz projekt i dvije djelatnice koje prate projekt. Kroz javne radove nastavlja Pinjuh, godišnje se zaposli između 40 i 60 osoba, a poticanje zapošljavanja vrši se i kroz obnovu općinskih objekata u koje ubrzo ulaze obrtnici i poduzetnici. Za iduću godinu je planirana izgradnja sportsko-rekreacijskog centra Bazeni u Grabovcu i završetak nogometnog igrališta u Kozarcu. I u onoj idućoj godini, tamo 2020. 2021. i sportska dvorana u Čemincu. Ozbiljni planovi i njihova realizacija pozdravljeni su i od zamjenika župana Osječko-baranjskog Gorana Ivanovića, koji je nazočio svečanoj sjednici općinskog vijeća u povodu obilježavanja 25. godišnjice od osnutka općine. Ja mogu čestitati načelniku općine, općinskoj upravi, svim ljudima koji se brinu da život na prostoru općine Čaminac, ovih mjesta koje gravitiraju općini Čaminac, bude na jednoj visokoj razini. Iz ove prezentacije koju nam je pokazao ovdje načelnik općine, ne samo u smislu da nam nešto prezentira, nego u smislu da nam pokaže da se to već i događa u prostoru, zasigurno raduje da će se standard društvenog života ovdje povećati. Obilježavanje 25. godišnjice osnutka općine Čaminac nastavljeno je tijekom cijelog dana, a vrhunac proslava je koncert grupe Dalmatino u 19.30, a nakon toga i koncert Jelene Rozge u 21 sat. Rak debelog crijeva u Hrvatskoj je drugi najčešći oblik karcinoma kod osoba oba spola. Kod žena on je odmah iza raka dojke, a kod muške populacije iza raka pluća. Posljednji vikend u svibnju po tradiciji se obilježava i kao dan irisa za plavu vrpcu,
kako bi pozvali građane na osviješteno i preventivno djelovanje za rano otkrivanje ove teške bolesti. Zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije i Gradska liga protiv raka Osijek, koja obilježava pola stoljeća svoga postojanja, organizirali su već tradicionalni dan irisa za plavu vrpcu. Osnovni je cilj ove promotivno-edukativne akcije senzibiliziranje šire javnosti o potrebi redovitih pregleda kako bi se na vrijeme otkrilo i liječilo rak debelog crijeva. Liga je jedna vrlo stara udruga građana koja se bavi borbom protiv malignih bolesti, a borba protiv malignih bolesti znači prije svega po onoj staroj narodnoj bolje spriječiti nego liječiti da do malignih bolesti i ne dođe. I zbog toga mi najviše podržavamo ove preventivne aktivnosti, dakle za sve karcinome koji se mogu prevenirati, a na sreću dobar dio njih se može prevenirati na način da se svi skupa osvijestimo, da svi skupa počnemo malo drugačije živjeti, malo drugačije se ponašati, paziti što pijemo, jedemo i tako dalje. Jedan od tih karcinoma koji se mogu prevenirati je i karcinom debelog crijeva. Krenuli smo u sam program iz razloga što je velik broj novooboljelih i veliki broj umrlih, tako da je recimo na nivou Hrvatske 2015. bilo oko 3300 novooboljelih, a iste godine je umrlo oko 2200 osoba. I slični su podaci za našu županiju. 2015. je oboljelo 214, a umrlo je oko 160 osoba. U Hrvatskoj se od 2007. godine provodi nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva kojim se obuhvaća populacija od 50 do 74 godine života. Mi im na kućnu adresu šaljemo poziv na testiranje. Osmišljeno je jednostavno da osobe nemaju nikakve komplikacije. One nam besplatno vrate svoj pristanak u zavod i nakon toga im mi šaljemo testove za rano otkrivanje. To su testovi na nevidljivo krvarenje u stolici. Sve osobe koje su negativne budu pozvane ponovo na testiranje za 2 godine, a pozitivne osobe idu u daljnju dijagnostičku obradu u Klinički bolnički centar Osijek. Koliko su građani prosječni, evo Osječani ili žitelji Osječko-baranjske županije osvješteni, odnosno koliko su svjesni kakav je odaziv tim pozivima? Pa mogu reći da još uvijek smo mi nezadovoljni s odazivom jer nam se odazove 1/5 osoba. Osobe se najčešće ne odazivaju zbog straha i zbog neznanja. Dakle, ako ste u dobi između 50 i 74 godine, i ako se još niste, što prije se ipak odazovite akcije redovitog testiranja na rak debelog crijeva, jer ako se ova zločudna bolest otkrije na vrijeme u njenoj ranijoj fazi, ona je izlječiva u najmanje 90% slučajeva. Osječka udruga Pobjede, koja već godinama vodi azil za napuštene pse u Nemetinu, po 5. je puta na lijevoj obali Drave organizirala događaj pod nazivom Povratak otpisanih. Članovi udruge uz prisutnost brojnih građana udomitelja koji su poveli i svoje zbrinute četveronožne ljubimce, okupili su se na ovom već tradicionalnom zajedničkom druženju. Ako pitate kerovce iz nemetinskog azila, onda je njihov povratak otpisanih zasigurno najljepši i najvažniji društveni događaj u gradu Osijeku. Svake se godine ponavlja u svom još raznovrsnijem i zanimljivijem izdanju i to zadnje nedjelju u mjesecu kod amfiteatra uz lijevu obalu Drave. Ovo je sada već 5. povratak po redu, svake godine sve veći i veći i to zato što iz godine u godinu rušimo rekorde u udomljavanju. Prošle godine smo udomili rekordno 400 pasa i evo ja se nadam da ću danas vidjeti većinu naših štićenika koji su nam prošli, evo da tako kažem, kroz azil, kroz ruke i kroz srca svih ovih proteklih godina. Na kraju krajeva zbog njih sve ovo i radimo, zbog pasa koji su danas, evo dok se mi ovdje veselimo, koji su još uvijek u azilu i za koje se nadam da ću ih idući povrataka na 6., 7., 8. i tako dalje, da ću ih također ovdje vidjeti. 5. godinu za redom na jednom mjestu ovoliko sretnih Osječanki i Osječana, ovoliko sretne djece i naravno ovoliko sretnih kućnih ljubimaca, znamo da Udruga Pobjede i naravno uz podršku grada Osijeka ne da radi dobru stvar, radi odličnu stvar. I evo i danas sa ovog događaja želimo poslati poruku i pozvati sve one neodlučne da ipak prevagne ta odluka da posjete azil i da usreće i svoju i sebe, svoju obitelj, unesu jednu drugačiju radost kroz sve ono što pas kao kućni ljubimac može donijeti. Uz pjesmeni ples ljubitelja pasa svih generacija, kuhanje, iće i piće te druženje u prirodi,
Brojni kerovci su se okupili pritom sumirajući svoje uspješne dugogodišnje rezultate u udomljavanju napuštenih pasa. Ali evo, od šankova, štandova, kuha se iza mene, kuha se 5 kotlića. Naravno, sva hrana je danas veganska, iz poštovanja prema svim životinjama. Imamo evo zabavne programe, zabavni sadržaj. Imamo slame, dekica, hladovine, lijep dan, evo, i zaista ja mislim da smo uspjeli napraviti sve da danas bude predivan, jedan praznik zapravo, za udomitelje su ga oni zaslužili. Koliko je pasa do sada se ukupno otprilike prošlo kroz njega? Pa evo, prošle godine smo proslavili da tako kažem, 10-godišnjicu od kad smo prvi put kročili u azil. 2010. smo ga preuzeli i evo 2010. od kad mi službeno vodimo azil, sad je već prošla kroz njega skoro 2500 pasa. Znači, ovo je Zaga i uzela sam ju jer ju jako volim i najbolja mi je prijateljica i savršen je pas i bez riječi sam za nju jednostavno. Ona se zove Sija, a u azilu se zvala Jasna. Udomljena je u 11. mjesecu prošle godine. Bila je štene, sad je godinu dana. Osvojila nas je svojim izgledom. I mi kod kuće imamo još jednog psa. Ali htjeli smo mu društvo. Inače smo stalno išli u azil šetati, ali kad smo nju vidjeli, to je bila ljubav odmah. A Frodo je došao iz Gunje ranjen, iz poplave, imao je preklom dupli noge i pokidano grlo. I bio je liječen kod čeri i svi smo ga zavoljeli. I onda smo udomili i Frodo, nismo ga mogli vratiti u azil. Tako sad kad Lile nema, Frodo mi je ostao i ja sam sretna i zadovoljna i svima bi rekla, poslije onoga što sam imala psa sa pedigreom i prvom medaljom mladih pasa, udomljeni pas daje toliko ljubavi, a toliko manje troškova, da je to nešto nevjerovatno. U programu povratka otpisanih i ove godine bilo raznih tombola i drugih igara u kojima su se prikupljali simbolični prilozi za nastavak djelovanja kerovaca u nemetinskom azilu. U planu je već nastavak projekta izrade psećih nastambi od termopanela, jer već sada se razmišlja i o narednoj zimi. Glazbeni odjeli Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića obilježavaju 20. obljetnicu djelovanja. U toj ustanovi trenutno se glazbeno obrazuje 210 djece, a dva desetljeća rada objedinjene su u monografiji Glazba u srcu Vukovara. Generacije i generacije talentiranih mladih ljudi, i to ne samo iz Vukovara, već čitavog krajnjeg istoka Hrvatske, prošle su svoje glazbeno obrazovanje kroz odjela osnovne škole Dragutina Tadijanovića u Vukovaru. Interes za glazbu je u gradu Vukovaru vrlo velik i sve veći, sve više imamo učenika i sretni smo zbog toga. Kod nas u našem odjelu se mogu svirati sljedeći instrumenti kao što su klavir, gitara, tamburica, flauta, violine, a može se plesati suvremeni ples. Trenutno glazbene odjele pohađa 210 učenika, od kojih se suvremenim plesom bavi njih 20, dok su se ostali opredijelili za glazbene instrumente. Sad radimo u punom kapacitetu, radit ćemo i na tome da otvaramo nove odjele, da nudimo nove instrumente, dakle da širimo svoju djelatnost u okviru naših mogućnosti. Unatrag nekoliko godina rade u puno boljim uvjetima i to zahvaljujući gradskim vlastima na čiju inicijativu su uselili u nove prostore. Koji su nam osigurali bolje uvjete za rad i koji su nam evo pomogli da u svom radu i svojim rezultatima budemo još bolji. Na tome zahvaljujemo gradu Vukovaru i gradonačelniku i eto, dakle, nastojimo to, na to odgovoriti dobrim rezultatima koje imamo. I ti rezultati, ali i svi relevantni događaji proteklih 20 godina sadržani su u monografiji nazvanoj Glazba u srcu Vukovara, promoviranoj na prigodnoj svečanosti u Gradskom muzeju. Ponosni smo na ovaj jubilej jer je on jedna značajna obljetnica. On govori o tome koliko se razvijala, koliko Vukovarci vole glazbu i koliko mladih i talentiranih ljudi u Vukovaru imamo koji se posvećuju glazbi i koji u ovaj grad donose brojne nagrade sa županijskih, međužupanijskih i državnih natjecanja. Promociju su svojim nastupima uveličali i uljepšali učenici glazbenog odjela. Ako ste se ikad pitali kako zvuči tango na tamburici, a propustili ste ovaj događaj, donosimo vam djelić.
Osječka udruga Biti bolje u sklopu je sveobuhvatnog projekta Dani otvorenih vrata udruga provela dvomjesečni program pod nazivom Vratimo zaboravljene igre. Tijekom travnja i svibnja održana su 4 susreta s učenicima osnovnih škola u kojima su organizirane društvene i uglavnom gotovo zaboravljene dječje igre na otvorenom. Posljednja u nizu igraonica održana je u osnovnoj školi Tina Ujevića na Osječkom jugu 2. Gumi gumi, care care gospodare, lopovi i žandari, klikeranje ili dan noć. To su samo neke od zanimljivih, a gotovo već zaboravljenih dječjih igara koje su učiteljica Osječke osnovne škole Tina Ujevića na jugu 2 organizirale u školskom dvorištu za svoje učenike. Voditeljica programa profesorica Tihana Karmka-Knight uključila je u graonice prvenstveno svoj razred s 23 učenika, ali njima su se priključili i brojni drugi osnovnoškolci. Radi se o projektu pod nazivom Biti bolji, be better, koji provodi udruga Biti bolji iz Osijeka. A u sklopu projekta koji je nacionalni projekt provodimo 20 aktivnosti. I svaka aktivnost se provodi u drugoj osnovnoj ili srednjoj školi u Hrvatskoj. Do sada je uključilo se 12.000 učenika iz Hrvatske, najviše naravno iz Osječko-baranjske županije. Danas ovo što ćemo gledati, što radimo, radi se o projektu Vratimo zaboravljene igre. Promiče poduzetništvo, to je osnovni cilj udruge i radimo edukacije po školama, dovodimo poznate goste i manje poznate poduzetnike koje učenike educiraju o poduzetništvu. Znači, cilj udruge je edukacija mladih o poduzetništvu. U sklopu toga smo sada organizirali evo i ove igre, ovu radionicu Vratimo zaboravljene igre. Zapravo je bilo osmišljeno da provedemo 4 susreta na kojima ćemo zapravo djecu upoznati sa nekim tim našim starim igrama. Prvotno je bio zapravo osmišljen da unutar tog jednog susreta po 2 igre za dječake i za djevojčice budu, dakle, planirane. Međutim, zapravo se pokazalo, dakle, da na kraju nije bilo te raspodjele, dakle, muških i ženskih igara, na kraju su zapravo oni super to odradili zajedno. Ovo nam je zapravo 4. susret i zapravo danas putem tih otvorenih vrata udruga su pozvane, dakle, i drugi razredi, tako da će nam se pridružiti oko 200 djece škole, tako da će evo i drugi onda proći kroz ove naše igre. O kojim se konkretno igrama radi? Znači, gumi gumi, preskakanje konopca, oduzimanje polja, klikeranje, dan noć, pokvareni telefon, kaladont i pa još evo, care care gospodare i tako dalje, uglavnom te igre. Vratimo zaboravljene igre kao dio puno šireg projekta pod nazivom Dani otvorenih vrata udruga hvale vrijedan je rezultat aktivnosti udruge Biti bolji, koja se općenito bavi educiranjem i poticanjem kreativnosti kod učenika osnovnih i srednjih škola. Podržavam rad gospodina Mihajlovića i provodim sve one aktivnosti koje udruga provodi. U školu dolaze poznati poduzetnici i uglavnom učenici su vrlo zadovoljni u susretu s njima i mogu puno naučiti vezano za eventualno pokretanje vlastitog posla i danas sutra možda se neko i odluči pokrenuti posao. Meni su se sve igre jako svidjele i ne mogu odabrati koja mi je najbolja. Ovo nam je 4. put i svaki put sam bila i svaki put mi je bilo sve ljepše i ljepše. Prvi put sam se susreo sa nekoliko igara, zanimljive su dosta i super su mi igre te. Koje tebi ide najbolje? Preskakanje tamo žeta. Već si se uznojio, što si se sve izigrao? Pa izigrao sam se na preskakanje uža, meni je to zanimljiva igra. U čemu će se još okušati? Ne znam, vidjet ću, šta mi se svidi. Kao nagradu cijelom razredu osnovne škole Tina Ujevića koji je bio uključen u ove igraonice, udruga Biti bolji organizirat će cjelodnevni posjet gradu Slatini gdje će obići jednu tvrtku za proizvodnju obuće te se upoznati sa znamenitostima Slatine. Deseto jubilarno izdanje svjetskog gimnastičkog kupa Dobro World Cup 2018. u Osijeku službeno je otvoreno svečanošću u dvorani Gradski vrt, ispunjeno je s oko 3000 gledatelja koji su došli uživati u natjecanju vježbača i vježbačica iz 34 zemlje svijeta i to u 5 disciplina prvog finalnog dana. Želim vam dobrodošlicu u gradu Osijeku jer Osijek je danas svjetski u središtu svijeta gimnastike i tako već 10. puta. To pokazuje jer ovo je jubilarni 10. svjetski kup u gimnastici,
da jedan grad u Hrvatskoj, i to jedinstven, samo Osijek, ima snagu organizirati ovako velike sportske događaje. I svi oni koji nas gledaju, a gledaju nas se diljem svijeta, što je bitno, što je ključ ovoga događanja danas, 34 ekipe iz cijelog svijeta, ovdje sa 4 kontinenta, šaljemo sliku iz Osijeka, iz Osječko-baranjske županije u cijeli svijet. Pokažimo kako Osijek, kako Osječko-baranjska županija, kako Hrvatska navija, kako može, zna i hoće napraviti krasnu atmosferu, kako može organizirati po 10. put svjetski kup u gimnastici upravo ovdje u Osijeku. Potom su uslijedila gimnastička uzbuđenja na muškom parteru i ženskom preskoku, u kojim je hrvatska predstavnica Tijana Tkalčec u dva nastupa zaslužila ukupnu ocjenu 13,384 i zauzela 5. mjesto. Prva je bila najstarija svjetska aktivna gimnastičarka Oksana Čusovitina iz Uzbekistana, koja ima 43 godine i zaslužila je ocjenu 14,127. Najveća uzbuđenja očekivano su uslijedila na konju s hvataljkama. Finale je otvorio Čakovčanin Filip Ude, koji je nažalost pao sa sprave te sa slabom ocjenom 11,833 zauzeo posljednje 8. mjesto u finalu. Pa jako loše, odmah moram priznati, ali to je, nikako to nije izgledalo, ja ono, razočaran sam, normalno da nisam zadovoljan izvedbom. To je bila, mislim, to je najteža moja izvedba, vježba s kojom se mogu boriti za najviše postolja, najviše medalje, ali velim, s tom vježbom nisam je puno puta napravio, to je više bio eksperiment jer nemam puno natjecanja za probat i nismo htjeli ići lakšu vježbu koju imam praktički u malom prstu, nego smo riskirali da vidim da li mogu. U prevelikoj želji da se ponovo dokaže pred domaćom bučnom publikom, sagorio je i iskusni Osječanin Robert Seligman, koji je također pao s konja s hvataljkama te s ocjenom 13,533 zauzeo konačno 6. mjesto. Bitno je da su nastupila dva hrvatska predstavnika, Filip Ude i ja, u finalu, da su branili boje naše zemlje i predstavili se predivnoj publici u punom gradskom vrtu i zbog njih se ovdje nastupa. Ovo je samo jedan u nizu svjetskih kupova, naravno da kod kuće želimo biti što bolji, što uspješniji, ali ne ide uvijek po planovima. Ja sam, kao što sam i govorio prije natjecanja, u boljoj formi možda nego ikada, preko 40 vježbi samo u mjesec dana, to rijetko ko uopće ima, ali ne ide. Pritisak domaće publike, odgovornost prema prijateljima, navijačima, prema gledateljima, prema svima koji podržavaju ovako veliki događaj i da pošaljemo lijepu sliku u cijeli svijet. U preostalih 5 finala po spravama tijekom današnjeg dana u gradskom su vrtu nastupila još dva hrvatska reprezentativca, i to Tin Srbić i Anton Kovačević na preči. Nakon trogodišnje stanke, članovi športskog ribolovnog društva Čepin na svojim su velikom jezeru između Čepina i Vladislavca ponovo organizirali već tradicionalni kup hrvatskih branitelja u sportskom ribolovu. Sportsko ribolovno društvo Čepin skrbi o 9,5 hektara površine većeg i manjeg jezera usred netaknute ravničarske prirode. Društvo je inače osnovano 1995. godine, te je zadatak promicanje športskog ribolovnog sporta i turizma. Ovo je 5. po redu tradicionalni kup hrvatskih branitelja. Inače, počeo je neki 2011. godine, produžio se do 2014. Svake godine smo imali negdje oko 14 ekipa, 2013. je bilo 11 ekipa. Međutim, zbog odnosa bivše uprave, taj kup je prekinut 2015., 16. i 17. da bi ove godine ponovo mi organizirali taj 5. tradicionalni kup, ali neke vremenske okolnosti su se poklopile, tako da je ove godine nazočno 6 ekipa. Mi smo, znači, sa ŠRD-om Čepin kao organizatorom i mi kao suorganizatori smo od prvih dana, znači još od 95. godine, kada su tu su na položaju bili u blizini i kada je ovaj bajer bio zarastao, znači uložilo se puno truda, normalno financijskih sredstava. A što se tiče samog natjecanja, mi pratimo ŠRD Čepin, znači kao su organizatori od prvoga, znači od prije 5 godina. Iskustva su dobra, branitelji dolaze, znači nama je kao braniteljskoj populaciji, odnosno braniteljskoj udrugi, jedan od osnovnih motiva i pokretača, znači psihosocijalna pomoć, gdje će se ljudi družiti, okupljati, odmoriti. Došao sam podržati ovaj kup, kar kup koji se održava 5. put po redu u naš RD Čepin Bajeru, jel?
i mi smo kao zajednica zaduženi, osim našeg gospodarskog osnovi poribljavanja, ribočuvarske službe, mi smo i taj dio sportskog natjecanja čak i po gospodarskoj osnovi dužni podržavati i ove godine izlazimo iz stečajnog plana i na godinu se nadam da će, ne nadam se nego sam siguran da će zajednica pružiti još veću financijsku potporu. Iako je ribičima posebna dika, težina i kvaliteta ribljeg ulova, ovoga je puta konačni rezultat, odnosno plasman ekipa sudionika petog kupa hrvatskih branitelja bio u drugom planu. U prvom je planu bilo druženje u prirodi, na vodi, te obnova lijepe tradicije održavanja sportsko-ribolovnog kupa. Novi tjedan počinje pretežno sunčanim, a danju i vrlo toplim, mjestimice i vrućim te sparnim vremenom. Kao i tijekom vikenda, samo će rijetko većinom u kontinentalnoj Hrvatskoj biti umjerene na oblake. Vjetar će u kopnenom dijelu zemlje biti slab, jugoistočni i istočni. Jutarnje temperature u Slavoniji i Baranji između 16 i 18, a maksimalne dnevne doseći će 30 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja dnevnika. Želimo vam ugodnu večer. Doviđenja.